dvije svetinje ima Split. Salonitanskog mučenika Svetog Dujma i Hajduka. To će vam reći svaki Splićanin kad posjetite ovaj bučni, sunčani, beskompromisni grad u kojem život vrije na trgovima i ulicama. Ako ga pitate tko je veći, Dujam ili Dioklecijan, odgovorit će vam Hajduk. Carski grad jer je rastao iz palače rimskog imperatora, kao da je dijelom zadržao njegovu grubost koju je ublažilo sunce Mediterana. Gradio je svoj mentalitet iz ponosa njegovih težaka, ribara i gospodičića i naravi došljaka u velikim valovima naseljavanja, jer svi su uvijek htjeli živjeti baš ovdje. Suprotnost je u njegovu izgledu, od toplih, tjesnih, starih kvartova, varoša, geta, Dobroga i Radunice, do modernih, visokih zgrada u novim dijelovima, koje su davno nadvisile vrh Marjana, zelenu oazu Splita. Split je grad prvaka koji ne priznaje ni gubitnike ni autoritete. Grad je mladosti i sporta u koji su donesene brojne medalje iz cijelog svijeta uz neponovljiva slavlja kojima su dočekivani nogometaši, košarkaši, plivači, vaterpolisti i veslači. Ali ovdje se sklada i prekrasna glazba koja odjekuje peristilom, pjacom, prokurativama, na zvončacu ili bačvicama. Ovdje su, kažu, i najljepše žene na svijetu, najbolji pjevači i skladatelji. Ovdje prkos stvara pobjednike, a ljubav i toplina umjetnike poput Marka Marulića, Ive Tjardovića, Emanuela Vidovića. Tisuću i 700 godina stari grad smješten je na toplom jugu Hrvatske, čarobne zemlje neobična oblika potkove, čija je ljepota u njezinoj raznolikosti. Hrvatska je zemlja 1000 otoka i kristalno čistog mora, privlačna jer ima najrazvedeniju obalu na ovom dijelu svijeta. Njezini gradovi bogati su poviješću i spomeničkom baštinom, no jedno im je poveznica. Hajdučko srce koje kuca za ovaj klub u brojnim društvima prijatelja u nas ili daleko preko granica Hrvatske. Duje, ko će više dati onakega trenera kaća je bija Barbaluka, a? Kaliterna. Barbaluka Kaliterna? Pa nije on bija trener. A nego čaj bija, pa si skroz poludija. Ma Barbaluka Kaliterna je izmislio balon, kaća su kauboj izmislili batink. Juš to tako, najbolji na svijetu. Znaš li da je on bija puno smišan i duhovit čovjek? Je li znaš koja je njegova najbolja zafrkancija? Da, je li zna? Koja? Ajde reci. A ona kad je, on ti je ovako govorio. Da ne igra oni igrač ča ima balun. Pa nego koji igra? Ma nego oni ča nima balun, oni bez baluna. I onda ovako jedan put su sidili ispod murve. I došao je jedan pas i piša se uz cablo. A drugi pas ga gleda. I onda vi mladi igrač pita Barbaluku. Ha Barbaluka, je li piša ovi pas ča piša? Oni ovi ča ga gleda. Barbaluka. Prošlo je točno 90 godina od kada su četvorica